Mi ćemo se sada vratiti jednom starom predmetu koji međutim pratimo pozorno svaki puta kada se nešto pomakne. A ovaj predmet iz arhive Newsrooma zove se mrtvaška. Najprije mali podsjetnik, kao svaki puta na ploči. Dakle, ovo vam je karta Kvarnera kojom dominira, rekao bih ovdje po sredini, otok Lošinj. Međutim, mi u fokusu imamo jedan mali otok na samome jugoistočnom rubu. Riječ je o otoku Iloviku. Stanovnici otoka Ilovika, naravno, ovise prije svega o Malom Lošinju i da bi to ostvarili, imali su redovitu komunalnu vezu preko luke Mrtvaška. Međutim, onda odjednom pojavljuju se investitori koji bez baš potpuno jasno ekonomski opravdanog razloga žele, pazite, europske novce i to 80 milijuna kuna uložiti u gradnju gigantske luke Mrtvaška koja bi trebala moći primati i kruzere. Međutim, ono na što čini se nisu računali je to da kako su pokušali osuditi stanovnike Ilovika na puno nesigurniju i puno dužu vezu sa Malim Lošinjem, da će oni se pobuniti i možda potencijalno otkriti nešto što ljudi koji su osmišljavali čitavu priču o Mrtvaškoj nisu računali da će završiti u fokusu javnosti. O svemu tome razgovaram sa članom mjesnog odbora Ilovika, odvjetnikom Ladislavom Radoslovićem, koji nam se ovog trenutka uživo javlja sa Ilovika. Dobar vam dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan, hvala na pozivu. U trenutku kada je prije nekoliko mjeseci pokušan početak gradnje u Mrtvaškoj koji bi uz ostalo trebao rezultirati i potpunim prekidom mogućnosti vašeg putovanja, odnosno pristajanja komunalnog broda na tome mjestu, vi ste krenuli u blokadu radova, pokušavajući u međuvremenu skrenuti pozornost javnosti na ono što se događa. Ta blokada trajala je do preksinoć. Što se dogodilo preksinoć, dok vi budete objašnjavali, režija će pokazati to i slikom. Dakle, preksinoć tokom noći u 1 sat i 50 minuta iza ponoći, ravnatelj Županijske lučke uprave, koja je formalno investitor ovog projekta, doveo je dva pauk vozila iz unutrašnjosti Hrvatske i pokušao u tajnosti, dakle bez znanja, ne samo bez znanja nas, nego bez znanja i policije, odvesti naša vozila, dakle naše automobile, i spriječiti nam pristup postojećem starom austro-ugarskom molu u Uvali Mrtvaška, preko koji je nama jedina komunikacija, odnosno preko kojeg jedino mi možemo komunicirati s našim administrativnim središtem. Interesantno je, dakle, mještani su to shvatili, mještani su se odmah okupili i to su spriječili. Međutim, ovdje je interesantan jedan podatak, a to je dakle, da oba dva ta pauk vozila, odnosno kamiona, nemaju koncesiju za obavljanje takve djelatnosti na otoku Lošinju, dakle na području grada Malog Lošinja, i oni su to pokušali izvesti potpuno nelegalno. Znači, to bi otprilike bilo kao da ja kupim kamion i da idem po Zagrebu i ja odlučujem koje ću automobile dizati na kamion i odvoziti na mjesto samo meni znano, dakle prema svom nahođenju, a da o tome nitko drugi ništa ne zna. Za takvu djelatnost potrebna je koncesija koju izdaje grad Mali Lošinj, odnosno njegovo predstavničko tijelo, i ni to nije dovoljno, nego je potrebno da je netko počinio nekakav prekršaj. Dakle, na što moraju utvrditi nadležna tijela. Dakle, radi se o jednom vrlo ozbiljnom prekršaju zbog kojega smo mi, koji smo bili tamo, dakle ja baš osobno nisam bio, ali mještani Ilovika koji su bili, su prijavili policiji, ali policija kad je došla protiv tih pauk vozila i protiv ravnatelja Županijske lučke uprave nije poduzela ništa. Dakle, radi se o prekršaju za koji su zapriječene vrlo visoke novčane kazne i za koje bi kazne trebalo izricati Ministarstvo financija. Međutim, prvo nam recite odakle su došla ova dva pauk vozila? Pa on ima, jedan ima varaždinsku tablicu, jedan isto tako negdje iz unutrašnjosti, ne znam sad napamet točno. Jeste li uspjeli saznati zašto se odlučio ravnatelj lučke uprave Mali Lošinj čak u Varaždinu potražiti pauk vozila koja bi trebala, dakle, ukloniti vozila kojima vi prosjedujete na samom južnom rubu njegovog otoka? Pa možemo pretpostaviti da mu pauk vozila koja su se nalazila bliže, dakle u bližim krajevima, dakle da su odbila doći na takvu akciju, takvu nelegalnu akciju, jer znaju da to nije zakonito. Prema tome, očito je morao tražiti na puno širem području da bi našao nekoga tko bi to mogao izvesti. Međutim, samo jedan ispravak, dakle, nisu naša vozila kojima mi samo prosvjedujemo, to su vozila kojima se mi svakodnevno koristimo u našem prometovanju prema Malom Lošinju. Da bi javnost mogla shvatiti cjelokupnu tu situaciju, potrebno je još malo objasniti pozadinu. Naime, već 3 mjeseca
županijske vlasti, dakle vlasti čelnici Primorsko-goranske županije, to su župan, dožupanica i pročelnica za pomorstvo, najavljuju, odnosno javno objavljuju u medijima da su ispunili sve zahtjeve Ilovčana. Dakle, Ilovčani su imali dva zahtjeva. Prvi je da se buduća riva snizi u jednom dijelu da bi se omogućilo pristajanje našem linijskom brodu i našim plovilima, dakle da možemo i dalje u budućnosti, ako se ta luka bude gradila, možemo koristiti luku Mrtvaška. A drugi zahtjev je bio da se za vrijeme trajanja radova, a radovi bi trajali dugo vremena, dakle to je barem dvije godine, da se omogući nama Ilovčanima, kao što se to omogućuje u svim drugim infrastrukturnim objektima koji se rade na području Republike Hrvatske, da uz nekakvu privremenu regulaciju prometa prometujemo preko luke Mrtvaška. Dakle, oni su javno objavljivali u medijima već mjesecima da su oni ispunili naše zahtjeve, međutim, to je notorna laž. Dakle, nisu izmijenili projekt, snizili visinu rive, niti su zatražili od projektanta da pristupi izmjeni projekta, znači to je prvo, a isto tako mi dan danas još uvijek nemamo, dakle, našu brodsku liniju za uvelu Mrtvaška i nama je život jako otežan. Da bi u cijelom tom razdoblju, dakle, oni su izlaze sa još jednim prijedlogom, a to je da bi oni gradili nekakav privremeni pristan, a da bismo za vrijeme dok se taj pristan gradi, mi i dalje koristili postojeći mol. Evo, ovim činom od prije dan i pol, dakle prije dvije noći, su dokazali da to nije istina, jer je jedan od ciljeva te akcije njihove bio i da se spriječi, da se postavi rampa i da nam se onemogući pristup postojećem molu. Dakle, sve što tvrde, sve lažu. E sad, mi po onoj poslovici o tjeranju lisice i istjerivanju vuka, vi ste krenuli braniti svoja prava kao građani koji smatraju da bi im ona bila ozbiljno narušena s obzirom na to da biste morali dvije godine trpiti puno sporiju, puno dužu, puno nesigurniju liniju. Međutim, čini mi se da ste nabasali na nešto puno više od toga. Vi ste, naime, u jednom trenutku prijavili čitav projekt OLAF-u zbog nelogičnosti koje ste uočili. Jesu li europska istražna tijela otkrila nešto što bi moglo dati za naslutiti da stvari nisu potpuno čiste? Uopće o priči o gradnji 80 milijuna kuna vrijedne luke na samom kraju, nenaseljenom kraju otoka Lošinja, u uvali koju koristite samo vi svojim malim komunalnim brodom. Dakle, nismo mi ukazali OLAF-u, dakle Europskom uredu za borbu protiv prevara, samo na nelogičnosti. Mi smo ukazali na čitav niz nezakonitosti kako bi se nadležni, a to je dakle Županijska lučka uprava kao formalni investitor i Ministarstvo mora, koji je idejni začetnik cijele ove investicije, dakle na čitav niz nezakonitosti koje su njima trebale omogućiti da se dočepaju velike količine europskog novca. Dakle, nisu to samo nelogičnosti, to su eklatantne nezakonitosti uslijed kojih možemo slobodno reći da takva građevinska dozvola koja je izdana za ovu luku nije nikada izdana u Hrvatskoj. A imate ja nekakvih povratnih informacija iz OLAF-a? Naravno, sad ću vam to reći. Dakle, prema uredbi koja regulira rad OLAF-a, dakle, mi smo sa OLAF-om bili više puta u kontaktu i mi smo našu prijavu više puta dopunjavali s obzirom kako smo saznavali za nove elemente i kako smo dolazili u posjed novih dokaza. To je važno, dakle, vi morate, kada pišete uredu za borbu protiv prevara, vi morate podastrijeti dokaze, nije dovoljno nekoga optužiti. I kako smo dobivali dokaze, tako smo i dopunjavali našu prijavu. Prema uredbi koja regulira rad Europskog ureda za borbu protiv prevara, nakon što se provedu izvidi, dakle preliminarno jer prijava može biti ad liminem i neosnovana, nakon što se provedu izvidi, Europski ured za borbu protiv prevara donosi odluku o formalnom pokretanju istrage. I u tom trenutku, prema toj uredbi, OLAF u praksi obustavlja komunikaciju s prijaviteljem. To znači OLAF ne obavještava prijavitelja o rezultatima izvida, dakle o tome da li otvara istragu, sve u cilju da se istraga ne kompromitira. Dakle, u situaciji kada Europski ured za borbu protiv prevara odbija ili odbacuje prijavu, u toj situaciji se prijavitelj obavještava da je prijava odbačena jer Europski ured za borbu protiv prevara nije našao da je osnovana. U konkretnom slučaju mi nismo dobili obavijest da je prijava odbačena, a dapače iz naše daljnje komunikacije sa OLAF-om, dakle sa Europskim uredom za borbu protiv prevara, a to je komunikacija za koju naravno niti u županiji, niti u ministarstvu ne znaju, mi sa velikom sigurnošću možemo reći da je istraga službeno otvorena.
Čekamo reakciju, dakle, i odgovor onda nadležnih. Umeđu vremenu se preko OLAF-a vraćamo ponovno na preksinoćnju neobičnu akciju, odnosno pokušaj varaždinskih pauk vozila da interveniraju u Mrtvaškoj. Kome se i zašto onda u ovim okolnostima žuri da se barem jedna lopata zakopa i zašto? Pa, opet ću vam mali kratki uvod sad napraviti. Dakle, očito je, dakle, izvođač je taj koji u ovoj konkretnoj situaciji stalno prijeti naknadom štete. Kome prijeti? Prijeti, dakle, zahtjevom za naknadu štete i šalje obračune štete koju ima i to prijeti kome? Investitora, formalni investitor je Županijska lučka uprava. Županijska lučka uprava ima ugovor sa izvođačem o izvođenju radova, ali tim ugovorom je određeno da će troškove izvođenja radova snositi u cijelosti ministarstvo. Dakle, dijelom iz europskog novca, a dijelom iz naših, dakle, svojih proračunskih sredstava. Prema tome, županiji je u cilju da se na bilo koji način započnu nekakvi radovi, jer na taj način smatraju da bi svoju pravnu poziciju poboljšali u odnosu na ministarstvo, odnosno da bi došli u poziciju da fakture za izvedene radove izvođač de facto šalje ministarstvu, da ih je ministarstvo dužno platiti. Dakle, ovdje se radi samo o tome, ja mislim, odnosno, prilično smo uvjereni da su i jedni i drugi i u ministarstvu i u županiji, dakle, oni su svjesni toga da ovdje europskog novca neće biti, da je to projekt koji je propao, ali, dakle, oni sad pokušavaju svoju pravnu poziciju poboljšati, odnosno otkloniti negativne posljedice. Jedna od negativnih posljedica je odštetna odgovornost za velike novčane iznose. U tom smislu, dakle, je još jedan znakoviti podatak, dakle, da županijski čelnici kada navode i kada govore o tome da su ispunili sve zahtjeve Ilovčana, dakle, što javno 3 mjeseca najavljuju preko medija, to isto su tvrdili sada i na posljednjoj županijskoj skupštini, dakle, koja je održana 17.3. i na toj skupštini je pročelnica za pomorstvo Nada Milošević izričito iznijela podatak da je županija zatražila izmjenu građevinske dozvole u smislu sniženja buduće rive. Međutim, mi imamo dokument iz kojeg vidimo da je Županijska lučka uprava podnijela zahtjev za izmjenu građevinske dozvole, dakle, na obrascu koji nije pečatiran i nije potpisan i kojem nije priložen projekt, jer projekt nikada nije ni zatražena njegova izmjena, a kamoli da je izrađena. A s obzirom da se danas projekt, odnosno izmjena građevinske dozvole kao i izdavanje građevinske dozvole može tražiti samo u elektronskom postupku, takozvanom e-dozvola, vi prilikom podnošenja zahtjeva morate priložiti i sve relevantne dokumente, dakle, i projekt kao osnovni dokument, jer u protivnom zahtjev ne možete ni podnijeti. Dakle, ovdje imamo situaciju da iz županije danas u cilju poboljšavanja svoje pravne pozicije ne samo da varaju nas Ilovčane, nego varaju kompletno i županijske vijećnike stvarajući privid, obmanjujući ih da su učinili nešto, dakle, podnijeli zahtjev za izmjenu građevinske dozvole koji nisu podnijeli, jer ga ne mogu na taj način podnijeti niti teoretski, to je protivno zakonu, takav zahtjev se ne zaprima. Dakle, sve u cilju kako bi u medijima, u javnosti stvorili dojam da su oni sve učinili, odnosno kako bi na neki način prebacili lopticu financiranja tog projekta na ministarstvo. Da bi stvar bila bolja, ako mogu još samo završiti. Recite. Da bi stvar bila bolja, dakle, kada su takav dokument podnosili, dakle, zahtjev za izmjenu građevne dozvole, onda ga čak i nisu podnijeli nadležnom upravnom odjelu za graditeljstvo, nego su ga podnijeli na mail voditeljice odjela, dakle, fizičkoj osobi, na mail voditeljice odjela, koja je njihova, dakle, po političkoj liniji postavljena osoba na to mjesto. Dakle, on uopće nije takav zahtjev, uopće ne može biti primljen u proceduru u skladu sa pravilima e-dozvole. Čekamo zajedno s vama onda, dakle, odluku, odnosno završetak priče u OLAF-u. Pratimo i dalje, naravno, i prosvjed u Mrtvaškoj i provjeravamo hoće li se možda iz još nekog grada unutrašnjosti Hrvatske pojaviti kakav pauk na otoku Lošinju. Gospodine Radosloviću, puno hvala za danas. Hvala vama.